Mi bili spremni razgovarati, mi smo bili ponudili prvo da to bude malo duži vremenski period, pa smo onda rekli 7 dana, a evo da je ponuđen prijedlog i srijedu, dok smo mi bili tu, mi bi prihvatili i srijedu da to bude termin. Žao mi je što nije tako predloženo, ali evo, na kraju je ipak, mislim, dobro završilo, a ipak ja mislim da je pozicija gradonačelnika i izbor gradonačelnika toliko bitno za grad Mostar, da danas su, posle prvog kruga izbora za gradonačelnik, pojedini vijećnici bili pod velikim pritiskom. Znači, bilo je neki iznenađenja, znači za neke veći, za neke manji. Moglo se naslutiti u kojem pravcu idu i ove pojedine stranke ili koalicije, ali ja ipak mislim da treba jedno vrijeme da prođe, da se hladne glave razmisle svi ti vijećnici, da ne pod nečim pritiskom donesu odluku, a danas mislim da je tako trebalo biti, da se pod pritiskom njihovih, evo da kažem, predsjednika, stranaka ili nekog iz Sarajeva, ovdje glasa, a ne svoje ovdje. Hvala.